Dakle, ovako, nažalost ja nisam mogao biti na tom sastanku, iako sam trebao biti. I, dakle, ono što definitivno još jedan put ću ponoviti, ovo je prvo čitanje zakona o osobnoj asistenciji. U razdoblju kada je zakon otišao u proceduru na mišljenje drugim resorima, ponajprije, dakle, Ministarstvu financija, sve ove odredbe koje sam vam spomenuo su naši djelatnici ministarstva prezentirali svim onim udrugama koje pružaju uslugu osobne asistencije, udrugama osoba s invaliditetom diljem Hrvatske. Mi smo u ovaj ponedjeljak sazvali i sjednicu Nacionalnog vijeća za razvoj socijalne politike, upravo kod jedne udruge koja je iskoristila sredstva Europske unije, izgradila kuću podrške, kako bi svi članovi i, dakle, i djeca i roditelji djece s teškoćama imali uslugu u Đurđevcu, gdje su upravo iskoristili europska sredstva, udruga koja pruža uslugu osobne asistencije i gdje je zapravo to jedan krasan primjer dobre prakse kako u suradnji, dakle, sa europskim novcima, podrškom lokalne zajednice, resornog ministarstva, udruge koje se bave provođenjem usluga osobne asistencije, ali ne samo time, nego i čitavim drugim nizom usluga koje pružaju, dakle, djeci s teškoćama, bio primjer kako dakle, podići kvalitetu života djece s teškoćama i osoba s invaliditetom u zajednici. Ja sam rekao svima s kojima smo razgovarali, a sa udrugom Sjenom, dakle, to je udruga koja je definitivno udruga koja je najviše bila s našim predstavnicima u ministarstvu, sa mnom osobno, koji god kad su zatražili termin su ga dobili, zbog koji smo i na njihovu inicijativu, podsjetit ću da se ne zaboravi, u 9. mjesecu izmijenili po hitnoj proceduri zakon o socijalnoj skrbi kako bi pravo za uvećanu naknadu roditelja i njegovatelja po zakonu iz veljače 2022. stupio na to pravo ostvarili sa donošenjem zakona, a ne sa pravomoćnosti rješenja centara za socijalnu skrb gdje neki dakle, nisu dobili na vrijeme taj status, gdje ćemo i dalje dakle, imati otvoreni dijalog sa svima koji zastupaju interese djece s teškoćama i osobama s invaliditetom. Mi idemo do drugog čitanja proći još jedan krug, dakle razgovora sa svom zainteresiranom javnošću i na to naravno da mogu računati dakle, predstavnici udruge koje ste spomenuli. Ja ne vidim razloga dakle, za ovakav komentar, jer informacije koje sam ja povratno dobio nisu naslutili da bi izjava uopće išla u tom smjeru. Ali ono što je jasno i što smo također iskomunicirali sa brojnim udrugama, ne samo ovom koji ste spomenuli, nego i sa građanskom inicijativom Pomozimo djeci s teškoćama, i sa udrugom Regoč, i sa Zlatnim cekinom, i sa Malim princom iz Đurđevca, dakle, da ćemo mi sasvim sigurno dakle, ovu satnicu koju smo sada predvidjeli povećati i to na način dakle, da će pravo na uslugu osobne asistencije imati i one osobe čiji roditelji imaju status roditelja njegovatelja, a žive u dvočlanom kućanstvu ili su samohrani roditelji i jednoroditeljske obitelji u kućanstvu dvije ili više osoba s invaliditetom, te one osobe dakle, koje imaju status roditelja njegovatelja, koje bračni, izvanbračni partner roditelja odsutan zbog radnih obveza, jer smo shvatili da imamo i takvih dakle, slučajeva, gdje jedan roditelj, gdje su dva roditelja, a jedan je zbog radnih obveza učestalo izvan kuće, kao što su naši i pomorci i pripadnici dakle, oružanih snaga. Svi dakle, sa dvostruko većom satnicom nego što je predviđeno i mi ćemo sasvim sigurno dakle, u zakon ići da pravo na uslugu osobne asistencije imaju i oni korisnici čiji roditelji imaju status roditelja njegovatelja, a koji su u potpunosti ovisni o pomoći i njezi druge osobe i čiji život bez medicinsko-tehničkih zahvata i podrške bi bio ugrožen na način dakle, da upravo toj najtežoj skupini osiguramo osobne asistente od 88 sati mjesečno.